Crvena, poput krvi proljevane za slobodu. Bijela, kao miroljubiva i prijateljska priroda jednog od najstarijih naroda Europe. I plava, vjera u Boga. Tumače se tako boje hrvatskog barjaka, ali opisuje narod koji je prostore današnje Hrvatske nastanio još od stoljeća 7. Iako trobojnice tada još nije bilo, ovu plavu, vjeru u Boga, Hrvati su prihvatili od samih početaka, postupnim pokrštavanjem od 7. do 9. stoljeća. Sačuvana pisma pape Ivana VIII. Hrvatskim vladarima od 872. do 882. pokazuju da je Hrvatska već tada posve kršćanska zemlja. 879. godine hrvatski knez Branimir od pape Ivana VIII. Prima povelju u kojoj naziva Branimira dragim sinom i blagoslivlja njega, njegov narod i zemlju. Time priznaje kneza Branimira suverenim vladarom, a Hrvatsku slobodnom i samostalnom državom. Poput bijele i plave, i crvena je boja pratila Hrvate od samih početaka. Krvlju se branila sloboda stoljećima, u samim počecima od osmanlijskog prodiranja. Zbog čega Hrvati 1102. godine ulaze u personalnu uniju s Mađarskom. Stoga i ne čudi što je papa Lav X. 1519. Hrvatima dodijelio titulu predziđa kršćanstva, Ante Morale Christianitatis. Ponos u srcu i duši budi i Glagodica, vlastito pismo Hrvata još od 9. stoljeća, kao i podatak da su jedini narod koji za liturgijski jezik nije morao koristiti isključivo latinski. Još davne 1248. godine odobrio je papa Inocent IV. Upotrebu starohrvatskog jezika i glagoljice u liturgiji. Mađarska i Habsburška monarhija cijelo su vrijeme priznavale kontinuitet i djelomičnu autonomiju Hrvatske. Međutim, duhovnu, ali i svjetovnu slobodu Hrvatima nije bilo lako očuvati. Osobito poslije 1918. godine, raspada Habsburške monarhije i stvaranje Jugoslavije, kad Hrvatska prvi put postaje dio te novostvorene zajednice zemalja jugoistočne Europe. I ta prva kraljevska Jugoslavija i ova druga socijalistička Jugoslavija postaju diktature u kojoj narodi nisu ravnopravni i slobodni. Poslije mnogo stoljeća, na ruševinama komunizma, dodatno razrušena napadačkim ratom, 90. je godina prošlog stoljeća obnovljena samostalna Hrvatska država. Poslije Židova i Iraca, Hrvati su najraseljeni narod u svijetu. Jednak je broj onih koji žive u domovini i izvan nje. Baš kao u pjesmi Dražena Žanka. Mislili su neki već nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas triba da nas manje ima, nisu tu ni bili, tad će reći svima. Kata Magenić. Manda Milanović ili Milanović Manda sve. Mate Stipić. Krešić Anto. Stipe Alvir. Anica Pelivan. Ana Kovan. Ivan Rezić. Nedjeljko Mekinić. Marija Mijatović Rimac. Jako Laoš. Bilić Anto. Julić. Janja. Manica Šarić. Cornov Ana. Jerko Pejić. Ana Žitko. Jozo Pelivan. Đurđica Janečić. Milan Čiček. Ana Cvitić. Mato Bandić. Franjo Zdilara. Stana Gašpar. Marko Bagarić. Stjepan Lozančić. Pele Bačak. Ilija Čavar. Janečić Stjepan. Ana Ruš. Tonica Čiček. Vera Igel. Ana Tomić. Nevinka Kalajca. Jana Komljenović. Josip Bigić. Narod se poticao da pođe na privremeni rad. Samo jedna od mjera poticanja bila je i gradnja umjetnih jezera na području katolički naseljenih mjesta. Smanjivala se tako nezaposlenost, broj nepodobnih građana, a rastao priljev deviza. Poput broja boja hrvatskog barijaka, Hrvati se u Njemačku doseljavaju u tri vala. Prvi, 60. godina 20. stoljeća. Tadašnja Jugoslavija jedina je socijalistička zemlja koja je, narodski rečeno, otvorila granice. 1968. godine bivša Jugoslavija potpisala je s Njemačkom ugovor o primanju radne snage, takozvani Gastarbeitsabkommen. Od Maglaja. Iz Livna, iz Bosne i Hercegovine, Livanjka. Od Širokog Brijega, Hercegovac, da. Okolina Banja Luke. Tomislavgrad. Roško Polje.
Iz Uskoplja. Od Jajca, Bosna. Glamoč. Iz Kraljeve Sutjeske. Sa otoka Visa. Iz Siska. Iz Bugojna. Mjesto Dubovica. Savići kod Imotskog. Od Vinkovaca i Slavonije. Iz Slavonije i Slatine. Iz Lomnice Donje, općina Velika Gorica. Iz Slavonske Požege. Hrvati s područja cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, nekolicina Hrvata s Kosova i iz Vojvodine postaju članovi Hrvatske katoličke misije. No najveći broj rodom je s područja Livna, Tomislavgrada i drugih mjesta Hercegovine i Dalmatinske zagore. Nakon završene gimnazije u Zadru, nisu mi uopće nigdje primili, nisam prije, tako da sam bio uvjetovano da odemo vani kao što je većina naših. Ja sam došao, ajmo reći planirano, između Njemačke i one bivše države, jer njima trebala radna snaga, mi smo tamo vjerojatno bili neki višak. A zašto smo, to je pitanje još i dan danas, zašto? Nema zašto, nego išli smo trbuhom za kruhom, u mom mjestu nije bilo zapošljenja, nije bilo zaraditi negdje, zaraditi novac onda. Malo zbog tehničke literature, a malo je zbog političke odnosa, a malo je iz materijalnih odnosa. Potaklo me to sloboda, sloboda u vjeri. Ja sam bila veliki vjernik, ja sam išla uvijek u crkvu. Kod nas to nije bilo. Ako ti za nas završiš, ne smiješ o Bogu ni spomenuti, ne smiješ djecu krstiti. Uglavnom mlada, populacija svoje živote spakirana u nešto prtljage, nosi sa sobom tamo gdje je tražena. Pa tako i u Berlin.19 godina 20 23 godine. Nisam imao puni 20 godina. 18. 25 godina. A 22. 25. 21 godinu. 23. 18 i pol. 22 godine. 22. 16 i pol godina. Pa nisam imala ni puni 23. Muškarci su uglavnom radili na građevini, žene u elektronskoj industriji i bolnicama. I u ugostiteljstvu brojni su useljenici pronašli svoje mjesto. Nisam mislio dugo, ali ostao sam predugo, preko 45 godina. Neću reći godina, 5 ili 10, ona se vrati i tako je to se produžilo. U tome se i familija stvorila, familija i to i tako je to teklo i dalje i tako se. U Njemačkoj sam već 50 godina. Dok djeca pođu u školu, ali nažalost ostala se dalje. Namjerovao samo 2 godine, ne mislio sam to će biti dovoljno da kupim alat i da se vratim dole. A slušajte, bio je ugovor godinu dana, a poslije ajde još i evo vidite do dan danas. Otjeo sam davno ići, ali nije bilo prilika, bila majka bolesna njihova, žena mi. Sad kad smo mogli ići, ona je umrla i dogovorili se kad ćemo, umrla po kojoj duši. Mislio sam biti jednom godinu, 2 vrglavi malo da zaradim nešto i da vidim kako to Njemačka ima. I ja jednu po jednu, evo sad će 50. Mi ipak slavimo 10. obljetnicu jer ne mislimo slaviti 25 ili 50 godina našeg boravka u Berlinu. Hvata nas strah na pomisao da bismo morali tako dugo ostati u tuđini. Mi se želimo vratiti u svoju domovinu i živjeti ne kao stranci, nego kao svoji na svome. Kazao je pokojni župnik fra Rafael Begić na proslavi 10. obljetnice Hrvatske katoličke misije. No ipak, djeca se rađaju u Berlinu, odrastaju i osnivaju svoje obitelji. Dio prvih naraštaja ostaje trajno u Njemačkoj. Nekoliko obitelji se seli u druge gradove Njemačke, osobito na jug. Manji se broj vraća u domovinu, uglavnom ljeti. Zadnji ispraćaj postali su učestali. Guten Morgen. Dankeschön. Ich liebe dich.
hojite kad je bilo, kad su bile vijesti na, na televiziji. Ja mislim, a šta je to, šta je to? Onda sam tek skužila da bi to moglo biti hojte, ali sam pročitala keute. Pa špek sam znao od početka. Narodu koji je prije 1120 i više godina prihvatio kršćanstvo, svećenici su oduvijek bili više od duhovnih pastira. Osobito Franjevci, od pamtivijeka povezani s narodom. A tu povezanost hrvatski narod itekako osjeća, kao i važnost katoličke crkve i svećenstva u očuvanju naroda, nacionalne osviještenosti, vjerske i kulturne baštine. Crkva je oduvijek brinula za sve one koji su odselili iz domovine, pa tako i za one koji su novi život pronašli u Njemačkoj. Od 1965. za svojim su vjernicima slali svećenike. U oči Božića 1968. godine hrvatski su vjernici u Berlinu tražili svećenika. A i svećenik, član provincije Presvetog Otkupitelja iz Splita, Franjevac fra Bernard Dukić, tražio je njih. Po tvornicama, radilištima, bolnicama, iz Frankfurta je došao u Berlin kako bi ih obavijestio o misama za božićno vrijeme i Božić. Po povratku u Frankfurt izvijestio je nadležne i zatražio stalnog svećenika za Berlin. Razumijevanje mjesne crkve bilo je iznimno. 25. ožujka 1969. postaje nezaboravan dan za hrvatske vjernike u Berlinu. Berlinska biskupija za njih imenuje prvog župnika, fra Anđelka Valičića, člana Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja. I tako je hrvatska misija od Uskrsa 1969. prije 50 godina počela djelovati. Svete mise održavale su se u Svetom Bonifaciusu u Yorkstrasse, radnim danom u crkvi Svete Elizabete u Kolonenstrasse. Ondje je bio smješten župni ured, ali i prostorije u kojima su se vjernici poslije misa družili. Preko mund propagande. Pa, pošto čovjek vjernik, išao sam i pitao, raspitivao se gdje posljedala crkva da se može Bogu pomoliti. Preko radne kolegice koja je sa mnom radila u domu. Pa, kad sam ja došao, hrvatska misija nije postojala. Prvu godinu dana sam išao češće puta na njemačku misu. 69. došao je fra Anđelko Valižić i još jedan susjed moj. I onda smo skupa išli sa fra Anđelkom i mogu reći slobodno da sam učestvovao u toj organizaciji. I od prvih dana sam tu i eto, skoro zapravo puni 50 godina. Procvat misije potvrđuje i dolazak drugog svećenika već 1971. Iste godine u jesen počinje sustavno poučavanje vjeronauka. 1972. godinu hrvatske katoličke misije obilježile su brojne novosti. Utemeljuje se nova misijska postaja u Weddingu u crkvi Svetog Petra u Belegmannstrasse. Welche Berliner katholische Gemeinde zählt mehr als 20.000 Gläubige? Die Seelsorgegemeinde, von der hier die Rede ist, lebt über ganz Berlin verstreut. 20.000 Gläubige, von denen die meisten zwischen 25 und 40 Jahren alt sind und die jedes Jahr 300 Kinder zur Taufe bringen. Welche Gemeinde, die über Berlin verteilt ist, kennt solche Zahlen? Dieses überall zu Gast zu sein, konnte kein Dauerzustand bleiben. Darum ging man auf die Suche nach geeigneten Räumen. Dank glücklicher Fügung sind diese Räume jetzt gefunden. Endlich kann die größte Seelsorgegemeinde in Berlin sagen, hier sind wir zu Hause. Kazao je Isusovac Pater Hans Georg Lachmund, tadašnji referent za strane katolike. 1973. godine za voditelja misije potvrđen je fra Dane Milas, a berlinski biskup kardinal Alfred Bengsch predaje ključeve novih prostorija Hrvatskog dušobrižničkog centra i crkve Svetog Klementa u Stresemannstrasse. Njemačka župa Svetog Klementa ustupa crkvu i cijeli prostor Hrvatima. Hrvatska katolička misija napokon dobiva svoj dom i neće više biti gostujuća i lutajuća misija od jedne župne zajednice do druge.
Iako se novi dom još uvijek preuređivao, ništa nije moglo umanjiti sreću zbog dolaska časnih sestara u Hrvatsku katoličku misiju, već sljedeće godine. Sve odreda školske sestre Franjevke bosansko-hrvatske provincije misiju ispunjavaju obiljem ljubavi, predanosti i blagosti, na čelu sa sestrom Almom Bernatović. Sestre djeluju kao katehistice, socijalne radnice i kuharice. Takvo ozračje prati preseljenje socijalnog ureda u prostor Hrvatskog dušobrižničkog centra, zapošljavanje katehistice i pastoralne suradnice Katice Pečak i dolazak i trećeg svećenika. Potpuna adaptacija prostora i rad centra punom parom u sjećanju brojnih vjernika povezan je s dolaskom fra Rafaela Begića. Časne sestre useljavaju u Štrezemanštrase, osniva se dječji vrtić koji vodi sestra Marina Radošević kao prva ravnateljica. Povrh svega, Hrvatska katolička misija je bogatija za još jednog dušobrižnika. Najprostraniji centar za hrvatske vjernike u Njemačkoj ubrzo se ispunjava bogatim duhovnim, ali i kulturno-svjetovnim životom. Svatko je mogao pronaći nešto za sebe. Fra Rafael pod krov misije uzima nogometne klubove Kroacija, Hajduk i Livno, te kuglaški klub BC Kroaciju. Osniva i kulturno društvo Vladimir Fran Mažuranić, koje djeluje još i danas. Broj vjernika koji redovno pohađa mise neprestano raste. 1976. održava se i prvo misno slavlje u crkvi Svete Marije Ambenic u Špandau, koju još i danas naši vjernici koriste, znači neprekidno 43 godine. Dolaskom fra Stipice Grgata 1978. razvije se bogata glazbena ponuda za djecu i mlade, zbor mladih, tamburaši, harmonikaši i vokalno-instrumentalni sastavi. Djeca i mladi redovno godinama putuju na vjeronaučnu olimpijadu u Frankfurt i sudjeluju u biblijskom kvizu. Tri puta kao pobjednici putuju na nagradna putovanja. Crkva Svetog Klementa i prostorije u Štrezemanštrase, centar kako su ga svi zvali, postaju dom berlinskim Hrvatima. Sve do 2005. godine svaki se dan u Svetom Klementu održavala misa i molila krunica. Vjernici su nekoliko puta imali prilike osobno susresti svece. Nezaboravan je ostao susret s majkom Terezijom 1981. Prilikom njezina dolaska na Katholikentag u Berlin posjetila je samo jednu župu u Berlinu, i to Hrvatsku katoličku misiju. U nekoliko navrata vjernici Hrvatske katoličke misije susreću svetog Ivana Pavla II. Osobito se u misiji pamti 1984. Susret desetero vjeroučenika Hrvatske katoličke misije Berlin, predvođeni fra Duškom Džimbekom i fra Josipom Šimićem, gdje ih je na općoj audijenci papa Ivan Pavao II. Pozdravio na hrvatskom, te se i osobno pozdravio s njima rukujući se. Hvaljen Isus i Marija. Nastavite pohađanjem vjeronauka, to jest produbljivanjem vašeg znanja vjere i nakon ove vjeronaučne olimpijade. Jer kako ćete moći biti pravi vjernici ako ne budete dobro poznavali našu katoličku vjeru? Papa vama, koji živite izvan drage Hrvatske, vašim roditeljima i braći od srca dodjeljuje apostolski blagoslov. Rekao je Sveti Otac. U velikoj dvorani održavaju se nezaboravne i bogate proslave Svetog Nikole, Majčina dana. Gostuju različiti predavači, teolozi, pisci, filmski redatelji, političari. Najpoznatiji je na poziv Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Mažuranić zasigurno bio Franjo Tuđman, još prije osamostaljenja Hrvatske. Misijske prostorije su naročito svakog petka, subote i nedjelje bile pune, pogotovo djece i mladih, ali i roditelja, koji su se družili čekajući svoju djecu i sklapali nova prijateljstva. Veliko utočište. Ja kao vjernica odgojena u jednoj kršćanskoj obitelji, kad sam pošla u Berlin, to veliki grad, za mene veliki izazov,
kako sad dalje nastaviti u Berlinu, šta će me tamo sve steći. Međutim, kad sam čula da imaju naši fratri crkva na hrvatskom jeziku, čovječe, koji je bio sretniji od mene, da nije bilo hrvatske, odnosno katoličke misije, da mi ne bi ni ostali toliko dugo u Berlinu. Sve u životu, sve. Tu sam i pivala i plakala i... Puno je značilo, kad ne znaš ništa, teško čekaš da čuješ to jezik u naj. Značila je puno, jer pošto nismo imali ništa tu, niko kod naših, čime je misija došla svećenik, to je puno značilo. Gdje sam se god nalazio, ako je misija, tu je i domovina. Čujem, misija meni znači sve u mog životu. Ona moja misija, moji svećenici, moji prijatelji, zborovi. To nam je bilo jedno veliko, veliko utočište. To je bilo stvarno kao drugi dom. Pa meni je ona značila i tada i danas, to je naš community hrvatski općenito, kako duhovni, tako i kulturni i svjetovni. Baš nismo puno ono nešto od misije tražili, ali eto, ipak svijet je sastajao, vidio se, upoznavao se i... Ja sam tada bila mlada i onda se tada misija osnivala, trebalo je za pjevanje, za zbor i takve stvari i onda smo je Franđo potvorio u Kolone štrase tamo i to je bila crkva i bila je jedna prostorija gdje smo se mi sastajali priko vikenda, subotom, smo se oblačili narodne nošnje, bilo je lijepo. Ona mi je značila sve kako je doli, značila mi još više ovdje u tuđem svijetu. A znate vi kako je rekao fra Rafael oni kad je bio? Ko ti kaže drži ovdje ovu hrvatsku misiju duvno i livno? S 90-ima i domovinskim ratom u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini počinje drugi val doseljavanja Hrvata u Berlin. Najveći broj prognanika je iz Bosne, osobito Bosanske Posavine i Bugojna. Domovinu sam napustila zbog rata. Znači, bili smo protjerani. Zato što je bilo ratno stanje. Zbog rata. Zato što su nas istjerali, izbasli iz kuće. Zato što sam u ono vrijeme zbog JNA, zbog morao biti u vojsku, zbog toga sam otišao. Nekako ti se srce ispunilo kad nekoga sretniš ko je bio kod tebe i tako je. Tada nam je Hrvatska katolička misija bila kao izvor informacija. U tuđini puno više nego u domovini. Bio je to susret sa domovinom, s ljudima, a u prvom redu s Bogom. Pa značila me mnogo, pošto sam ja došao tu bez roditelja, bez ikoga. Ona je, normalno, svaki moj kontakt s našim ljudima mi znači puno. Berlinski Hrvati nesebično pomažu svom narodu pri stvaranju samostalne Hrvatske države. Slali su neizbrojeve pošiljke humanitarne pomoći. Pod krovom misije više od 300 mladih osnovalo je Savez Hrvatske katoličke mladeži Berlin s ciljem i na društvenoj i političkoj razini pomoći hrvatskom narodu. Njihova najveća akcija postaje Berlin Hilf Kroatien. Svoje pokroviteljstvo pružila mi i tada predsjednica Berlinskog parlamenta dr. Hanna Renata Lohien, a ruku suradnje Junge Union, pomladak CDU-a. Uz prikupljanje pomoći, od iznimne mi je važnosti bilo na različite načine upozoriti Njemačku, ali i međunarodnu javnost na pozadinu i uzroke napadačkog rata. U suradnji i s drugim grupacijama i hrvatskim udrugama organiziraju i prosvjede. Na najvećem od njih okupilo se 6000 sudionika. Na Brandenburškim vratima Hrvati Berlina organiziraju i Mahnwache moleći se 24 sata. Za hrvatske vjernike koji su molili za svoj narod i domovinu, sve crkve Berlina postaju pretjesne. Među ostalim zbog velikog broja ranije spomenutih prognanika. Nedjeljne mise sele se u Baziliku Svetoga Ivana, najveću crkvu u Berlinu. Ekonomska kriza 2004. godine prisilila je biskupiju na prodaju imovine, nekretnina, crkava, kao i smanjivanje broja zaposlenika. Župnik Fray Jozo Župić i tadašnje župno vijeće sastavljaju tim različitih stručnjaka, crkvenog prava i financija, te zajedničkim snagama uspijevaju produžiti ostanak Hrvatske katoličke misije
u Štrezemanštrase sljedećih pola godine. U dogovoru s tadašnjim biskupom, to se razdoblje trebalo iskoristiti za izradu financijskog koncepta održavanja centra, za što su Hrvati bili spremni. No ipak, časne sestre i gospođa Peček morali su napustiti misiju, kao i brojni drugi zaposlenici u cijeloj biskupiji. 2005. dolazi novi župnik. Hrvati napuštaju crkvu i centar koje im je 32 godine bila utočište. Sele u crkvu Svetog Sebastijana, gdje novi župnik fra Petar Čirko u personalnoj uniji postaje župnik njemačke zajednice i voditelj Hrvatske katoličke misije. Postaje prvim župnikom u njemačkoj dijaspori koji zauzima takvu ulogu. U srcima Hrvata vjera bijaše velika, no ograničenost novog prostora nije zanemariva. Uz to, manjak osoblja i činjenica da više nisu smješteni u centru grada, na dohvat svima, trajno su otežali daljnje djelovanje i rad misije. I prostore smo nekako prežalili, govore vjernici, ali odlazak časnih sestara ostavio je neizbrisivu prazninu u našoj misiji. Za hrvatske vjernike u Berlinu one su bile svima u misiji, i majke i sestre, dijelile su s narodom dobro i zlo. Od samih početaka laici su bili aktivni u misiji. No kako bi nadoknadili prazninu nastalu odlaskom časnih sestara, dobrovoljno preuzimaju još više poslova. Djeluju kao voditelji glazbenih sekcija, pomažu svećenicima kod organizacije misije i pastoralnog rada, vode mlade na susrete Hrvatske katoličke mladeži u Hrvatsku i na putovanje u Rim i potiču različite inicijative. Pastoralna ponuda u Hrvatskoj je katoličkoj misiji kroz ovih 50 godina konstantna i raznolika, uvijek s novim težištima, izazovima i smjerovima. 2015. godine Republika Hrvatska ulazi u Evropsku uniju. Njemačko tržište otvara se za Hrvate i time počinje treći val preseljenja u Berlin. I njima misija postaje utočište, prva točka u tuđem novom gradu, u nepoznatoj okolini. Upravo u misiji čuju maternji jezik, stječu nova poznanstva, ljude kojim žele pomoći odgovorima na osnovna egzistencijalna pitanja s kojima se suočavaju. Doseljenici pohađaju svete mise, dovode djecu na pripreme primanja sakramenata, uključuju se u život misije i stječu nova prijateljstva. Kroz ovih 50 godina u Hrvatskoj katoličkoj misiji Berlin djelovalo je 36 svećenika Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja. Svatko je na svoj način, različitim područjima djelovanja, raznolikim talentima i iskustvima obogatio Hrvatsku katoličku misiju. Ukupno se slavilo preko 25.000 misnih slavlja nedjeljom i radnim danom. Kršteno je 4.900 djece, pričešćeno 3.400, potvrđeno 3.550 mladih. Sklopljeno je onda 800 crkvenih brakova, pripremljeno bezbroj zaručnika za brak, podijeljeno svake godine tisuće i tisuće ispovjedi.
Djelovale su isto tako do 2005. godine još uvijek neprežaljene 23 školske sestre Franjevke bosansko-hrvatske provincije iz Sarajeva kao katehistice, voditeljice zborova, voditeljice, djelatnice i kuharice dječjeg vrtića. Časne sestre su bile duša i srce misije. Njihov odlazak župa nikada nije preboljela. Troje mladih baš je u Hrvatskoj katoličkoj misiji osjetilo duhovno zvanje za svoj životni poziv. Broj srećom i vjerom ispunjenih srdaca nismo uspjeli izbrojiti. Hrvati slove kao najbolje integrirana migracijska grupa u Njemačkoj. Kroz sve godine Hrvatske katoličke misije Berlin u izvrsnim je odnosima s biskupijom. Od početka sudjeluje u Busgangu, centralnoj tijelovskoj procesiji, biskupinskim hodočastima i proslavama. Nekoliko župnika uključeno je u Priesterrat i s članovima župnog vijeća i u pastoralat biskupa. Ich bin jetzt mal stolz, dass die so lebendige kroatische Gemeinde in Berlin gibt. Ich bin stolz, dass sie und dankbar, dass sie so viele Jahre und Jahrzehnte jetzt hier leben. In ganz unterschiedlichen geschichtlichen Phasen, die als sogenannte Gastarbeiter zu uns kamen, die hier Heimat fanden, die vielen, die aus dem Kriegsflüchtlinge waren, auch aus Bosnien. Ich denke an die vielen, die heute als Studenten zu uns kommen. Das ist eine so bunte Gemeinde und so lebendig. Bei kroatischen Gemeinden denke ich auch immer, dass sie ihre Kultur mitbringen, wie sie auch ihre Kultur und Glauben in eins bringen. Das ist ein großes Vorbild, dass man Glauben und Leben und Brauchtum nicht trennt. Und ich bin dankbar für viele, die als Kroaten in unserem Bistum mittragen. Ich denke an einige, vor allen Dingen auch einige starke Frauen, die in der Gemeinde Heimat fanden und Impulse geben für uns alle. Čestitam! Osobito zadnjih 15 godina članovi misije preuzimaju inicijative koje djeluju na biskupijskoj razini. Organiziraju internacionalnu krunicu za djecu cijele biskupije u suradnji s fra Petrom Čirkom i fra Radoslavom Tolićem. Angažirani su u organizaciju Diocezanskog dana mladih. Zbor mladih je prepoznatljiv u biskupiji te čest gost različitih vjerskih aktivnosti. 2011. sudjeluje u predprogramu mise s papom Benediktom XVI. Dvije članice misije u novom pastoralnom preuređenju nadbiskupije organiziraju sve strane misije i uspostavljaju vijeće stranih misija. Od svih 27 njemačkih biskupija, berlinska je time jedna od samo tri biskupije s takvim ustrojem, koje zastupa u biskupiji 100.000 katolika stranog porijekla kojem predsjeda Hrvatica. Druženje u misiji, kad smo mi majke ili roditelji općenito dovodili djecu u misiju, dovodili smo ih na vjernauk, koje kakve aktivnosti, folklor, pjevanje. E onda smo se mi majke družile, recimo sjedili smo u sali, pile smo kavu, donosili smo kolače. Povezujem to da imam dvoje djece s kojima sam provela sve nedjelje i subote. Svake nedjelje iđemo u crkvu i subote po 3 sata na folkloru, na pjevanju. Još malo postaćemo frater časni. U Hrvatskoj katoličkoj misiji sam se vjenčao, tu sam dobio dvoje djece koji su kršteni. Dio domovine, njegovanje vjere, kulture, druženje, zajedništvo i to. Je, sa fra Stipom sam surađivao to kad su se radile nošnje. I to je trebalo jako na brzinu. Na sreću brat je radio sa mnom, pa smo to uspjeli na vrijeme završiti. Bez misije bi bilo za Hrvate izgubljeno. Teško. Pa sjećanje imam, pogotovo s tim mladim kad sam upoznavao i kad sam se s njima najviše družio zbog folklora, zbog omladine, zbog svega. Pošto sam ja došao tu, nisam imao nikoga. To mi je bila veliki poticaj da možda i ostanem u tom Berlinu. Moram naglasiti da nam je naša hrvatska misija jako puno značila. Tu smo se sakupljali, izmjenjivali smo naše događaje. Djeca su nam se ovdje rodila, djecu smo vodili da uče, da imaju kontakta i kulturu hrvatskog jezika. A naročito me je radovalo kad je dolazio papa Benedikt u Berlin, da je taj mali crkveni hrvatski zbor imao priliku tamo njega dočekati i pjevati mu.
U tom duhu, Hrvatska katolička misija dočekala je svoj 50. rođendan. Unatoč svim okolnostima, ovaj zlatni pir slavi se veselih srca. Vi vjernici, koji ste dovodili svoju djecu na vjeronauke i sve druge aktivnosti, vi koji ste pohađali sve te mise, neki od vas i svakodnevno, jednako kako bi vrijeme bilo. I napose, vi koji ste svoj doprinos dali kroz molitvu za misiju, njezine svećenike, časne sestre i druge suradnike. Vi koji ste vidljivo bili aktivni u grupacijama, organizatori, ali i bezbroj vas marljivih ljudi koji ste tiho u pozadini radili iz drugog reda nevidljive stvari, bez kojih misija ne bi mogla tako dugo opstati. Baš kao što je dugogodišnji bivši delegat za hrvatsku pastvu u Njemačkoj, fra Josip Bebić, na posljednjem misnom slavlju u crkvi Svetog Klementa rekao: život je kao lahor i treba ga pozitivno iskoristiti i radovati mu se. Činimo dobro, jer puno malih ljudi na puno raznih mjesta, čineći male stvari, mogu promijeniti svijet. A članovi Hrvatske katoličke misije Berlin u ovih 50 godina doista su promijenili svijet. Bolje rečeno, živote svih onih koji su im se obratili. A budućnost misije će i dalje ovisiti u svakom pojedincu, o angažmanu svih vjernika, kako bi Hrvatska katolička misija Berlin mogla proslaviti i 100.
Zahvaljujem se za sve što nam je pružila i želim da opstane i dalje idućih 50 godina, da budete vi mladi stavili. Čestitam svima, još mi je još uvijek drago da se tako taj mladi svijet okuplja. Ja vam puno zahvaljujem da se pozna hrvatski jezik, da se Bog pozna i da smo zajedno, da se okupljamo. Na kraju čestitam našoj čitavoj zajednici da smo se opstali i dao Bog da jednog dana tu nestamo i da odemo kući. Ja bi rekao ovako u ime sebe, a u ime svih Hrvata, velika hvala njemačkome narodu. Kod njih smo ostarili i odrasli i trebamo biti im zahvalni. Čestitam. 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 Čestitam vam za 50. godišnjicu. Čestitam. Čestitam za sve. Čestitam. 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 Čestitam vam na uspjeh. Čestitam. Čestitam.